Susret u dijalogu. Duhovno-informativni mozaik. Lijep vam pozdrav, poštovani slušatelji i gledatelji. Na početku smo susreta u dijalogu. Ja sam Ana Dagilić i bit ću s vama idućih 50 minuta. U Zagrebu je u subotu održana svečana skupština povodom Međunarodnog dana vjerskih sloboda u organizaciji Udruge za vjersku slobodu u Republici Hrvatskoj. Tim povodom današnji susret u dijalogu posvetit ćemo razgovoru o stanju vjerskih sloboda u svijetu, o stanju vjerskih sloboda u našoj zemlji, što se sve smatra vjerskim slobodama, poštuju li se one u našem društvu, koliko je ozbiljna situacija na svjetskoj razini što se kršenja vjerskih sloboda tiče, zbog čega su kršćani i dalje najviše progonjeni prema izvješćima brojnih agencija. To su neka od pitanja na koje ćemo pokušati potražiti odgovor u današnjem susretu u dijalogu. Pozdravljam poštovane goste, gospođu Marijanu Petir, hrvatsku zastupnicu u Europskom parlamentu. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, pozdrav vama, slušateljima i gledateljima. S nama je i gospodin Željko Mraz, predsjednik Udruge za vjersku slobodu u Republici Hrvatskoj. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala lijepa na pozivu, pozdrav vama i slušateljima i gledateljima Hrvatske radiotelevizije. Poštovani slušatelji, pozivamo i vas da nam se u drugom dijelu emisije, kao što je naš običaj, javite sa svojim pitanjima i komentarima na broj telefona 01 616 7001. Svijet u kojem živimo mjesto je migracija, no to i nije samo odlika tog vremena, cijela ljudska povijest, pa i ona vjerskih zajednica, puna je migracija. Ta činjenica od nas kao ljudi, ali i vjernika, traži da odgovorimo u skladu sa svojim identitetom. Rekao je to na svečanoj skupštini Udruge za vjersku slobodu glavni tajnik Međunarodne udruge, dr. Ganun Diop. Tamo je bio i kolega Ivan Dukarić-Stubičar, pa ćemo poslušati njegov uvodni prilog. Svijet je nakon Prvog svjetskog rata izgubio 60 milijuna ljudi, a gotovo isti broj žrtava. Žalosna je bilanca Drugog svjetskog rata, rekao je dr. Diop, ističući kako je međunarodna zajednica upravo zbog toga pristupila unutar organizacije Ujedinjenih naroda projektu izgradnje mira utemeljenog na sigurnosti i pravima ne samo žrtava, nego prije svega pojedinaca. No i nakon 70 godina od deklaracije o ljudskim pravima, među kojima je pravo na vjersku slobodu jedno od temeljnih, događaju se brojne migracije uzrokovane prije svega sigurnosnim, ali i ekonomskim razlozima. Tako je danas u migracijama u svijetu više od 170 milijuna ljudi, istaknuto je na skupu. Zbog toga je zaštita tih ljudi jedno od prioritetnih pitanja suvremenog društva i svih organizacija, od političkih struktura do udruga koje skrbe o ljudskim pravima. Jedno od pitanja koje se nameće, rekao je dr. Ganun Diop, je zaštita i prihvaćanje ljudi koji su bili primorani ostaviti mjesto svog boravka i potražiti sreću drugdje. Dok države mogu prema svojim interesima provoditi različite politike, vjernici, osobito oni monoteističkih religija, trebali bi imati na umu da su njihove svete knjige prožete migracijama i traženjem boljeg mjesta za svoje samoostvarenje, rekao je dr. Diop. Prijevod, dr. Dragutin Matak. For Christians, ali za kršćane, human beings are sacred. Ljudska bića su sveta. Actually, that is because humans are created in the image of God. Upravo zato što su ljudi po naličju na Boga stvoreni. This is really the foundation why we ought to respect people. Upravo to je temelj zašto trebamo respektirati. Even if we disagree. Čak i ako nismo suglasni s njima. We owe it to humanity, to the whole human family. Dakle, mi to dugujemo cijeloj ljudskoj obitelji. People can disagree. Ljudi se mogu ne slagati s nama, but still share the same humanity. Ali još uvijek, dakle, dijeliti istu ljudskost. And principles and values such as human dignity. Dakle, upravo ta načela i te vrijednosti ljudskog digniteta. That is really one of the reasons why. I to je jedan od razloga zašto. I and many others. Ja i mnogi drugi have committed to
the International Religious Liberty Association, su oduševljeni sa tim udrugama o vjerskim slobodama po svijetu, not limited to a denomination, koje nisu vezane uz bilo koju denominaciju ili crkvu, multi-faith, multi-philosophical perspective, nego uvijek njeguju tu raznolikost u vjeri i u tim filozofskim pristupima. because we mobilize people Jer mi želimo mobilizirati ljude. to promote the respect of something that is sacred in human beings. Jer želimo mobilizirati ljude da uvažavaju ono što je sveto u čovjeku. U brojnim sukobima prepunih interesa stradavaju nažalost najnezaštićeniji, a upravo je uloga svih onih koji to mogu i prema međunarodnom pravu, ali i prema vlastitom vjerničkom identitetu zaštititi najugroženije, bez obzira na njihovo porijeklo, vjeru ili nacionalnost. Zbog toga je i osnovna tema Skupštine Udruge za vjersku slobodu, u kojoj su sudjelovali predstavnici gotovo svih vjerskih zajednica, i bila Isus, prognanik i izbjeglica. Čuli smo prilog i izjavu doktora Ganuna Diopa, čuli smo što je rekao na svečanoj skupštini povodom Međunarodnog dana vjerskih sloboda. Možemo i kratko komentirati ono što smo čuli. Doktor Diop svoj govor stavio u kontekst migracija, kako u ovom našem vremenu, tako i u širem povijesnom kontekstu. Evo kako komentirate njegovu poruku, ali i poruku cijeloga skupa Isus, prognanik i izbjeglica. Evo. Geslo skupa je bilo da je Isus prognanik i putnik. Jer prognanik i izbjeglica gotovo istoznačnica. Prognanik je u istoj zemlji, izbjeglica koja je prognan iz svoje vlastite zemlje u neku drugu zemlju. Pitanje migracija je pitanje ovog trenutka, vjerojatno najaktuelniji problem današnjice, osobito u europskom kontekstu. Pitanje odnosa prema migracijama, ljudi koji su na proputovanju, koji su u potrazi za boljim životom, bilo zbog sukoba u vlastitoj zemlji, bilo u potrazi za boljom budućnosti. U tom smislu mi smo i razmatrali taj fenomen i u kontekstu vjerske slobode, što to znači da ti ljudi, putnici u potrazi za jednom svojim novim identitetom, na koji način da sačuvaju svoj vlastiti identitet i na koji način da je njihova vjerska sloboda zagarantirana. To je problem o kojem smo razmišljali, kojeg smo se dotakli i o kome se stvarno jako puno može govoriti, ali evo, prepustit ćemo vreme. Samo ću reći da je jedan od naših laureata na ovogodišnjoj skupštini bio pater Tvrtko Barun, koji je na neki način simbol brige za migrante, za strance, za one koji su na proputovanju u našoj zemlji. I mi smo njegov rad, njegovu službu, ono što on sa svojim suradnicima radi, na taj način i prepoznani. Vjerojatno naši slušatelji i gledatelji znaju, ali evo podsjetit ćemo se, pater Tvrtko Barun Isusovac i ravnatelj Isusovačke službe za izbjeglice. Gospođo Petir, evo vaš kratki komentar na ovo što smo čuli. Pa prije svega naravno da migracije jesu jedan od najvećih izazova sa kojima se danas i Evropska unija i cijeli svijet suočavaju. Čini mi se da u tom segmentu je jako važno voditi računa o zaštiti ljudskog dostojanstva, ali isto tako biti odgovoran prema vlastitom stanovništvu. Dakle, pomoći onome koji je u potrebi, čiji život je ugrožen, ali također voditi računa da naše granice budu zaštićene, da budu sigurne, da nema ilegalnih prijelazaka i da se jasno razlikuju legalne od ilegalnih migracija. To je ono što naši građani očekuju. Oni očekuju živjeti u miru i blagostanju, a vidimo da smo sve više suočeni sa mnogobrojnim problemima koji se događaju, koji upravo zadiru u pitanje sigurnosti. Sjetimo se i Strasbura i Pariza i Berlina i mnogih drugih gradova. U tom smislu čini se da je puno više napora potrebno ulagati od onog što se do sad ulagalo kako bi u stvari napravili taj balans da zaštitimo svačije ljudsko dostojanstvo, ali isto tako da pružimo mir i sigurnost našim građanima. U tom kontekstu evo treba očito razmišljati naravno i o vjerskim slobodama u ovom kontekstu migracija, kao što je to istaknuto i na skupu. Gospodine Mraz, koji je cilj obilježavanja
ovog dana vjerskih sloboda kod nas u našoj zemlji, što se sve smatra vjerskim slobodama, možda da to malo razjasnimo za početak, da razbistrimo pojmove i na koji način prema ostvarivanju ovih vjerskih sloboda ide udruga koju ste na čelu, Udruga za vjerske slobode u Hrvatskoj. Nadam se da sam sve zapamtio što ste pitali. Podsjetit ćemo vas bez brige. Pa pitanje vjerske slobode, ono što je cilj naše udruge je svakako očuvanje, širenje, oplemenjivanje vjerskih sloboda pojedinaca i vjerskih zajednica, kao i unapređivanje prava na slobodu savjesti i vjeroispovijesti. To je cilj naše udruge u skladu sa člankom 18 Opće povelje o pravima čovjeka koji su Ujedinjeni narodi donijeli 1948. godine, znači ovdje otprilike prije 70 godina, što se obilježilo prošle godine. Kad razmišljamo o slobode nikad dovoljno. Naravno, o slobodi se ne može razmišljati bez odgovornosti. Dokumente određenih vjerskih zajednica stavljaju u suodnos vjersku slobodu, odnos slobode i istine. Mislim da su sve to na neki način velike riječi koje treba implementirati u svakodnevicu. A to znači da svaka osoba ima pravo vjerovati ili ne vjerovati ili promijeniti svoju vjeru, prakticirati svoju vjeru privatno ili u zajednici s drugima. To su sve načela koja mi zastupamo i vjerujem da i ono što mi činimo svake godine podsjećamo da je vjerska sloboda za nas kršćane, ja bih rekao, temeljno ljudsko pravo. Pa zbog toga trebamo to temeljno ljudsko pravo o njemu razmišljati, razgovarati, suočiti se sa određenim našom situacijom i zbog toga mi obilježavamo dan vjerske slobode i na neki način i prepoznajemo ljude koji su dali svoj osobit doprinos na tom području. Udruga za vjersku slobodu je, ja bih rekao, platforma gotovo svih vjerskih zajednica koje su registrirane u Republici Hrvatskoj, znači one susretište ljudi različitih svjetonazora koji pokušavaju zajednički djelovati na očuvanju i promicanju vjerske slobode. I mislim da je zbog toga to vrijedno i da na tome treba ustrajati. To temeljno, kako ste rekli, temeljno ljudsko pravo, svjesni smo da se često krši i da često moramo zaista malo glasnije govoriti o vjerskim slobodama upravo zato što se krše. Gospođo Petir, vi često upozoravate na važnost slobode savjesti i vjerske slobode, to često dovodite u korelaciju i često upozoravate na činjenicu progona kršćana. To je nešto što smo spomenuli u uvodu i što ćemo naravno tematizirati. Na koji način se prikupljaju podaci o broju progonjenih? Pa prije svega kršćani jesu najprogonjenija religija danas na svijetu. To je konačno i priznao Europski parlament u svojoj rezoluciji koju je usvojio 2016. godine kada smo zločine koje se provode nad kršćanima u Siriji i Iraku definirali kao genocid. Nažalost, nije došlo do nekih pomaka jer Međunarodni kazneni sud pri Ujedinjenim narodima nije učinio potrebne korake kako bi se procesuirali oni koji su odgovorni za te strašne zločine koji su se dogodili na tom području, ali koje se svakodnevno događaju diljem svijeta. Ja sam u stalnoj komunikaciji kao i moji kolege koji djeluju unutar intergrupe za međukulturalni i međuvjerski dijalog u okviru Europske pučke stranke sa različitim specijaliziranim organizacijama koje vrše monitoring progona kršćana, ali i drugih vjerskih manjina u svijetu. Prije svega tu bih istaknula američku organizaciju Open Doors, ali isto tako i papinsku
organizaciju, to je organizacija koja se zove Crkva u potrebi, a formirana je od samog Vatikana, koje svake godine donose najaktualnija izvješća o stanju progona kršćana u svijetu i tu vidimo da je izuzetno velik problem i dalje Bliski istok, ali da naravno ne možemo izdvojiti niti Pakistan, niti Sjevernu Koreju, Kinu, Indiju, Nigeriju, gdje se doista događaju strašni i zvjerski zločini prema kršćanima. Kada govorite o tome u Europskom parlamentu i kada apelirate i kada zapravo podižete svijest o tim strašnim zločinima i o tim zapravo zastrašujućim brojkama, možete li reći što evo konkretno Europa čini da se taj broj progonjenih kršćana na neki način smanji i da se procesuiraju ti zločini? Čini li dovoljno? Pa moje mišljenje da općenito zapad ne čini dovoljno, jer kad bi ljudski životi bili na prvom mjestu, onda sigurno ne bi bilježili ovakve strašne zločine i brojke, jer prema nekim procjenama čak 600 milijuna kršćana je danas progonjeno diljem svijeta, što je zastrašujuća brojka. Ispada da 1 od 12 kršćana je progonjen, maltretiran, izložen raznim pritiscima, što je doista zapanjujuće. Ja moram reći da nisam zadovoljna na koji način gospođa Mogherini kao visoka predstavnica Europske unije pristupa tom problemu, jer nije dovoljno sjediti na sastancima i s vremena na vrijeme dati pojedini komentar ili donositi strategije i pravdati se da se ništa konkretno ne može učiniti zato što je to u nadležnosti država članica. Ja mislim da se itekako može učiniti zbog toga što Europska unija ima poslovne partnere, a ti poslovni partneri se ne pridržavaju ljudskih prava. Tako da primjerice u slučaju Pakistana smo dosta inzistirali upravo da se ti trgovinski odnosi zamrznu dok Pakistan ne počne poštivati ljudska prava i dok ne promijeni svoj zakon o blasfemiji. Tu smo postigli određeni pomak jer je nakon gotovo 8 godina zatočeništva Asija Bibi puštena, ali još uvijek ne uživa punu slobodu jer se mora nalaziti zbog islamskih radikala koji divljaju po ulicama negdje u nekoj sigurnoj kući i ne može prakticirati svoju vjeru i ne može živjeti normalnim životom. Dakle, potpuno je jasno da postoje države koje financiraju nabavu oružja za ISIS, Daesh i druge radikalne organizacije kao što je i Boko Haram i moje mišljenje je da Evropska unija ne bi smjela imati trgovinske gospodarske odnose sa takvim državama dok one jednostavno ne shvate da je poštivanje ljudskih prava imperativ. Dakle, pomaka ima u svakom slučaju zato što 2016. nakon teške muke i dugotrajne borbe mi jesmo donijeli tu rezoluciju kojom je zločin nad kršćanima na Bliskom istoku definiran kao genocid. Tada smo potaknuli predsjednika Europske komisije da imenuje posebnog izaslanika za prava vjerskih manjina izvan Europske unije, imenovan je Jan Figel. Ali moramo reći da on gotovo nema nikakve ovlasti, nema budžet, nema suradnike, nema ured kao što to imaju posebni predstavnici Europske unije koji doista raspolažu sa ogromnim proračunima i imaju konkretne ovlasti. Gospodin Jan Figel je imenovan kao savjetnik povjereniku Nevenu Mimici u okviru razvojne politike i u stvari sve ovisi o njegovim osobnim naporima koliko će tu učiniti. Dakle, ja mislim da politika zaštite vjerskih manjina i općenito pitanja vjeroispovijesti diljem svijeta treba biti u fokusu Europske unije i tom problemu treba pristupiti puno ozbiljnije nego što je to do sad bio slučaj. Kakve informacije imate s terena što se tiče progona kršćana, odnosno susrećete se, pretpostavljam, puno sa predstavnicima kršćanskih zajednica koje su diljem svijeta progonjene, evo koja su neka njihova iskustva?
Pa naravno da ste su, čuli, naravno. iskustva su poprilično traumatična, jer vi kad čitate izvješća onda čitate o nekim brojevima, ali kad susretnete živog čovjeka i čujete to svjedočanstvo, to je nešto što je potresno i što jednostavno kod vas mora, ako imate imalo ljudskosti, izazvati potrebu da doista reagirate i poduzmete sve što je u vašoj moći. Ja sam imala prilike razgovarati sa studentima koje stipendira mađarska vlada, oni dolaze iz Sirije, Iraka i Nigerije. Uglavnom, dakle, mađarska vlada je odlučila formirati poseban sekretarijat za pomoć progonjenim kršćanima iz 2 značajna financijska sredstva koja daje direktno progonjenim crkvama i stipendira njihove studente. Sada ih ima 100-tinjak kojima oni plaćaju studiranje u Mađarskoj, a kad završe fakultete oni se trebaju vratiti nazad i graditi bolje društvo u svojim državama. Razgovarala sam sa djevojkom koju je Boko Haram oteo, koja je nakon tog se uspjela izbaviti iz njihovog ropstva i to su strašne priče na ono što ćete čuti i od nje i od mladog studenta iz Iraka i Sirije, da unatoč tome što su oni doživjeli, što su ili bili oteti ili seksualno zlostavljani ili ih se tjeralo da pređu na islam, izbačeni iz svojih kuća, sa svojih ognjišta, oni dan danas govore o potrebi oprosta i suživota i to jest pravo kršćanstvo na djelu. Mi smo svi jako ponosni na sebe kako smo dobri kršćani, ali tek kad vidite takve situacije onda vidite kako se kršćanstvo u stvarnosti živi. Ovaj tjedan primit ću kršćane iz Pakistana jer puno s njima surađujem i radim. Tamo je situacija dramatična i zbog ovog zakona o blasfemiji, ali zbog situacije da su kršćani doista tamo manjina, njih ima 4 milijuna od ukupne populacije 120 milijuna građana, sve vjerske manjine čine oko 8 milijuna, negdje je procjena da oko 1000 žena godišnje kršćanki bude zlostavljano, poljevano kiselinom, silovano, maltretirano, zatvoreno zbog toga što su u svom dnevnom životu i svjedočenju kršćanke. To je nedopustivo i to treba zaustaviti. U tom smislu sam i organizirala raspravu u Europskom parlamentu gdje sam upravo tražila da se zaustave trgovinski odnosi sa Pakistanom dok se to stanje ne riješi. Što se tiče udruge za vjersku slobodu u Republici Hrvatskoj, koji su vaša iskustva s terena, možemo to tako reći, do kojih saznanja dolazite u radu vaše udruge, konkretno u našoj zemlji, na kojim se područjima krše vjerske slobode? Pa ja bih se malo vratio na ovo što je gospođa Petir govori. Kad govorimo o vjerskim slobodama, istina je da su kršćani najprogonjenija vjerska zajednica ili religija u svijetu, ali isto tako treba reći da su i druge vjerske zajednice progonjene, da imamo problem islamofobije, antisemitizma, progon. Ono što kažu određene statistike da je 1940. godine oko 19% sukoba koji su se odvijali su imali u sebi religijsku komponentu. 2010. kažu da 50% sukoba u sebi ima religijsku komponentu i mislim da treba, kad govorim u kontekstu vjerske slobode, pravo na vjeru svakog čovjeka, pravo da vjeruje, da ne vjeruje, da ima pravo promijeniti svoju vjeru. Ono što je problem u zemljama islamske većine, što se to pravo ne dozvoljava i zbog toga kršćani imaju problema. Meni je jako drago da je naša zemlja, iako nema mnogo, a ne kažemo ni tražite kad se uspoređujemo sa drugim zemljama u Europi, ali je prepoznala i ljudi koji rade na dobivanju azila, prepoznali su problem vjerske slobode i određen broj ljudi je dobio azil u Republici Hrvatskoj na temelju toga što se dokazalo da su njihova prava ugrožena i da postoji opravdana sumnja da postoji ugroza ako se budu vratili u svoju zemlju. Od zemalja koje nismo nabrali, koje nije gospođa Petir spomenula, tu je i
i Iran i Jemen i Saudijska Arabija koje su na vrhu kršenja vjerske slobode. Ono što je problem je pitanje sustavnog, kontinuiranog i na poseban način brutalan odnos prema predstavnicima manjina. U europskom kontekstu mi imamo problem u zemljama bivšeg Sovjetskog saveza, gdje sa određenim zakonskim rješenjima se sprječava djelovanje vjerskih zajednica. U Bjelorusiji, u Ukrajini, u oblastima kao što su Donbas, Lugansk, u Azerbejdžanu. To su sve problemi kojima se susrećemo. Što se tiče Republike Hrvatske, Republika Hrvatska je dostigla visok standard vjerskih sloboda što se tiče poštivanja prava, bilo kao pojedinaca, bilo kao vjerskih zajednica. Mi imamo dobra rješenja, imamo dobru i praksu. Ono što imamo problematično je gdje bi trebalo raditi na edukaciji ljudi. To je pitanje danas kad govorimo o medijima. Nekada su mediji bile novine, radio, televizija. Danas su mediji daleko dostupniji svima nama. Postoje različiti komentari i ponekad komentari, mišljenja ljudi koje kada komentiraju pravo nekoga da misli drugačije su ponekad na granici govora mržnje. Mislim da prostor za edukaciju, za pluralizam svjetonazora je ogroman u našem društvu. Kako pratiti te, nazovimo ih trendove, ovo što ste sad spomenuli, da su mediji se poprilično proširili zadnjih nekoliko desetljeća i da po tome možemo zaključiti da imate i problem sa praćenjem takvih sadržaja što se tiče recimo u vašem radu Udruge za vjersku slobodu, kod tih komentara koji su na granici govora mržnje, evo kako to nekako usustaviti i kako educirati ljude na tom području? Kako vi to radite u udruzi? Treba biti ovako prvo pošten prema sebi. Mi smo jedna mala udruga koja nema niti profesionalni kadar, vrlo ograničenih resursa. Svi koji djelujemo u udruzi imamo još svoje osnovna zanimanja, bilo kao vjerski službenici, kao sveučilišni profesori, kao neka druga zanimanja, tako da to nije naša osnovna djelatnost i mislim da u današnjem svijetu informacija, mislim da je to nemoguće pratiti. Da je to jednostavno nemoguće pratiti, nemoguće zaustaviti. Ono što je moguće je afirmativno govoriti o problemima s kojima se suočavamo i ono što je odgovornost svih, ja bih sad rekao, nekada je to bila odgovornost političara, vjerskih službenika, nastavnika, svih onih koji javno djeluju. Postoji nešto što se zove odgovornost javne riječi. Sada odgovornost javne riječi je na svima. Nije samo na jednoj uskoj skupini ljudi koja bi trebala paziti da je politički korektna, da pazi što govori, kako se odnosi prema ljudima. Ja mislim da je to pitanje svakog čovjeka iz odnosa kako poštuje svoju vlastitu vjeru ili nevjeru i na koji način poštuje drugačijega i na koji način govori o drugom i drugačijem od sebe, o tim različitostima, da li to govori na način koji će dovesti do dijaloga, do pomirenja, do suradnje, ili govori na način koji će dovesti do mržnje, razdora i konflikta. Gospođo Petir, evo kako vi vidite stanje sa vjerskim slobodama u našoj zemlji?
Ja bih rekla da Hrvatska može biti primjer kad govorimo o vjerskim slobodama, posebno ako se tu reflektiramo na manjinske vjerske zajednice koje će same posvjedočiti da one doista uživaju sva moguća prava i jedan zavidan tretman, dakle mogu slobodno prakticirati svoju vjeru, ali isto tako komunicirati to, imaju i medijski prostor kad je riječ o javnoj televiziji i javnom radiju i mislim da je to jedan odličan primjer. Možda mi veći problem imamo sa sekularističkim relativizmom koji se događa, gdje danas u stvari postalo problem sa stajališta određenih medija koji se vole nazivati mainstream, iako nisam sigurna da baš mogu sa ponosom oni nositi tu titulu, gdje u principu se napada svakog onog ko se deklarira kao vjernik i ko tu svoju vjeru u stvarnosti živi. Jer ako si vjernik ne možeš biti vjernik samo kad si kod kuće, nego si onda vjernik i kad izlaziš iz te kuće, kad odlaziš na posao, kad si u komunikaciji sa drugim ljudima. I tu imam dojam da je to nekako postalo predmet pojedinih izrugivanja, napada, rekla bih čak jednog pežorativnog pristupa, što svakako nije dobro, ne doprinosi niti kulturi dijaloga, niti međusobnoj toleranciji. To je ovo što smo spominjali na početku, pravo na javno i na privatno izražavanje svog vlastitog uvjerenja, svoje vjere, prakticiranje svoje vjere na kraju krajeva. Uz to je usko vezano naravno i pravo na priziv savjesti. U posljednje vrijeme je to bila jedna od gorućih tema. Javljala su se pitanja što je pod navodnicima jače, pravo liječnika ili ljekarnika na priziv savjesti ili pravo osobe da dobije što želi od liječnika ili od ljekarnika koji ulaže priziv savjesti. Koliko su međusobno isprepletena ta dva prava, dakle pravo na priziv savjesti s jedne strane, pravo na vjersku slobodu? Pa svakako da su izuzetno važno jedno i drugo pravo i treba ih poštivati. Oni spadaju u temelj ljudskih prava jer su definirani Poveljom o ljudskim pravima, uređeni su i nacionalnim zakonodavstvima. Premda imamo trendove u nekim državama koje to pravo pokušavaju osporiti, a vidimo da se sve češće i u Hrvatskoj javljaju takvi porivi koji bi željeli u profesionalnoj struci osporiti pravo ljudima na priziv savjesti, što bi bilo kršenje temeljne Povelje o ljudskim pravima. Ja sam organizirala konferenciju u Europskom parlamentu gdje sam imala prilike ugostiti liječnicu koja je odlučila u međuvremenu postati političarka u Finskoj, ista situacija i u Švedskoj i u nekim drugim skandinavskim državama gdje su zaključili da kroz okvire koje država daje, a gdje im onemogućava pravo na priziv savjesti, one jednostavno moraju svoje struke otići u politiku kako bi pokušale raditi na tome da se donesu adekvatni zakoni koji bi bili u stvari u skladu sa temeljnom Poveljom o ljudskim pravima i onim što u stvari definira sam ugovor o Evropskoj uniji. Dakle, mi moramo voditi računa o tome da ljudi kroz svoj profesionalni posao imaju pravo reći da nešto nije u skladu sa njihovom savješću i da imaju pravo odbiti, izvršiti određeni zahvat ili provesti neku aktivnost i zbog toga ne bi smjeli biti kažnjeni. Tako da još uvijek vidimo da to nije imperativ u nekim članicama Evropske unije, da ne govorimo o trećim zemljama, a vidimo da postoje trendovi u našem društvu da se takve stvari mijenjaju, što svakako nije dobro. 016167001 naš broj telefona na koji vas pozivamo da se uključite, poštovani slušatelji, sa svojim pitanjima i komentarima. Evo, na liniji već imamo slušatelja ili slušateljicu, pa ćemo poslušati njegovo ili njezino pitanje. Dobar vam dan, dobrodošli u Susretu dijalogu. Čujemo se, izvolite. Mislim da je Asija Bibi u ovom momentu recimo simbol progona kršćana i to je stvarno zastrašujuće. Ono što je zastrašujuće što je ponašanje visoko pozicioniranih političara koji su hladni. Jedno je, koliko meni poznato, Matteo Salvini rekao da bi bio voljan primiti da dati azil njoj i njezino obitelji. Najnoviji podaci govore da je vapaj uputilo njezino obitelji i da im je život u potpunosti ugrožen. Ali mene nešto drugo zanima. Na upit novinara državnom tajniku Parolinu baš u vezi Asije Bibi,
On je hladno odgovorio da se nada da će institucije odraditi svoj dio posla. Znači, nevjerojatno je da to je planetarno poznat slučaj, da sa strane Vatikana nije izašao bar na neki način molba, želja, upit, apsolutno ništa. Recimo, još jedan odnos progona kršćana je trenutno u Kini, mnogi nisu upoznati, Vatikan je u stvari potpisao ugovor sa vlastima iz Kine da oni sada u stvari inauguriraju biskupe u Kini. Što će reći? Kardinal Zen, predstavnik progonja i pozivne crkve u Kini, je apelirao da se to ne desi, jer to će biti kao da ovce iz ručice vukovima u ruke. U najnoviji podaci govore da se u Kini ruše crkve, da se svećenici koji ne pristaju na ono što im nudi kineska komunistička partija i njezini predstavnici, proganjaju, zatvaraju, znači predstavnici progon kršćana legaliziran je, a Vatikan o tome ništa. Još jedan dio prava. Najnovija statistika govori da se godišnje ubije 42 do 43 miliona nerođenih u utrbama majke. Hvala vam lijepa na vašem komentaru. Komentirat ćemo dalje i pokušat ćemo odgovoriti na vaše nedoumice i na vaša pitanja. Imamo još jedan poziv, izvolite. Dobar dan, dobrodošli u Susret u dijalogu. Dobar dan. Dobar dan. Imate izvrsnu emisiju, izvrsnu temu i pohvaljujem vas kao moderatora emisije. Pohvaljujem gospođu Marijanu Petir, ali ja kao Hrvat koji sam rođen ovdje i ovdje živim, razumijem da gospođa Petir ovo što govori sipa iz rukava informacije kako je na istoku, u Aziji i tako nekim drugim državama takav problem sa kršćanima. Ali recite mi, vi kao predstavnica Hrvatske u Europarlamentu, da li bi recimo bilo dobro da pokrenete recimo jednu temu? Zašto recimo Europska unija nije postavljena na temeljima kršćanstva? U Europi ima najviše kršćana. Nemam ništa protiv drugih vjera, ali Europa bi trebala biti sazidana na temelju kršćanstva. To nema nigdje. Gdje je tu Papa Franjo? Zbog čega nikad ne kaže da je Europa sazidana kroz povijest na kršćanstvu? Eto, čisto otvoreno pitanje. Molim vas komentar zašto Europska unija, zašto neko ne pokrene u Europarlamentu da su Europljani nastali na temeljima kršćanstva. Hvala vam lijepa. Hvala vam lijepa. Evo, odgovorit ćemo i na vaše pitanje. Još ćemo jedno samo poslušati, pa ćemo komentirati sva tri zajedno. Dobar dan, dobrodošli u Susret u dijalogu. Izvolite. Halo. Dobar dan. Pa ovako, ja pitao zašto ne govori danas u ovoj emisiji ništa o tome da li crkve, ne samo Hrvatske, imaju pravo na utjecanje na političke prilike ili ne. Kako je to u Europi, kako je to u Hrvatskoj, treba procjenu dati. Kako je to u svijetu? Jer primarno je pitanje miješanje u politiku ili ne miješanje, indirektno, ne direktno. Jer nigdje više crkva ne može postavljati vladu i slično, ali utjecaj na političke prilike, o tome bi trebalo govoriti. Hvala. Hvala vam lijepa na vašem pitanju. Idemo po redu. Možda evo, gospođa Petir, prvo da pitamo vas za odgovor, s obzirom da vas je slušatelj direktno pitao zašto Europska unija nije postavljena na temelju kršćanstva, ako se dobro sjećam pitanja. Pa pretpostavljam da je slušatelj mislio na nešto drugo, zašto to da je Evropska unija nastala na temeljima kršćanstva nije definirano u takozvanom Europskom ustavu. To bi trebalo pitati one koji su bili prije mene u Europskom parlamentu, koji su donosili takve odluke. Mi smo postali članica prije 5 godina. Ja sam u Europskom parlamentu od 2014. godine. O ovom sadržaju se odlučivalo puno prije, ali ono što niko ne može osporiti je da Evropska unija je nastala na kršćanskim temeljima i da su oci Evropske unije bili praktični katolici koji su svaki dan išli na svetu misu i oni nisu zamislili Evropsku uniju samo kao uniju gospodarskih odnosa, kao kako se često prikazuje, nego i kao uniju vrijednosti i upravo na to svakodnevno upozoravam zbog toga što smatram da nam nikakvi novci, niti ekonomski, ni trgovinski odnosi neće značiti ništa ukoliko izgubimo vrijednosti koje čine sastavni dio nas kao ljudskih bića i nas kao zajednice. Garancija su dobrih međuljudskih odnosa. Kad je riječ o slučaju Asije Bibi, rekla bih da puno tog nije poznato javnosti zbog toga što smo mi tu provodili detaljne diplomatske aktivnosti, jer u jednom trenutku je postojala opasnost da se doista Asiju Bibi
pusti iz zatvora, da ona završi na cesti i da bude kamenovana. Iz tog razloga trebalo je biti vrlo oprezan i provesti sve pripreme i tu je bila ključna uloga nas nekoliko iz Europskog parlamenta koji smo doslovce svaki mjesec tu temu stavljali na dnevni red i u stvari Pakistan je pokleknuo onog trena kad smo uspjeli skupiti veliku većinu podržavatelja da se doista prekinu trgovinski odnosi sa Pakistanom ako se ovo stanje ne riješi. Asija Bibi je puštena iz zatvora dan nakon što smo mi uputili pakistanskoj vladi zahtjev sa preko 200 nešto potpisa i europarlamentaraca, ali i članova nacionalnih parlamenata da ćemo doista pokrenuti radikalne mjere ukoliko ne dođe do njenog puštanja, što je očigledno ozbiljno shvaćeno. Naravno ne smatram da je to dovoljno. I kad je riječ o zadnjem pitanju, o utjecaju crkve, ako govorimo o crkvi kao narodu Božjem, onda svakako tu treba voditi računa da svako od nas kao član ili članica crkve ima odgovornost biti aktivan, po mogućnosti i politički aktivan i doprinositi svojim djelovanjem da ovo društvo bude bolje. Crkva ima pravo progovarati o aktualnim političkim situacijama zbog toga što zastupa najširu populaciju. Ako različite nevladine udruge mogu zastupati svoje partikularne interese, biti aktivni sudionici, utjecati na političke procese, nema nikakvog razloga da i crkva također bude tu aktivna i da progovara o aktualnom trenutku i govori što je to dobro za čovjeka, što je to dobro za narod i da u tom smislu pokušava biti aktivni sudionik. No sasvim sigurno ne očekuje se od hijerarhije da se bavi politikom, to se očekuje od nas vjernika laika i naša je dužnost prema socijalnom nauku crkve barem 2 sata tjedno volontirati, pa ajmo vidjeti ko ima kakve talente, kakve sposobnosti i staviti se na raspolaganje da ovo društvo i ova država budu bolji. Gospodine Mraz, evo može i vaš komentar na pitanja i na neke nedoumice koje smo čuli. Pa neke izjave koje gospodin, prvi gospodin koji se javio, ne mogu komentirati, nisam upućen. Što se tiče stanja vjerskih sloboda u nekim zemljama, mi dobivamo informacije iz druge ruke. Nekad je te informacije teško provjeriti. Postoje ozbiljna kršenja vjerske slobode u Kini. Zbog toga što je vlada tamo maoistička, komunistička i ona kao takva želi kontrolirati svoj sustav. Različite organizacije na različite načine pokušavaju to utjecati na to. Sad ovisi ko ima koliku političku moć. Vjerojatno Europska unija ima daleko veći utjecaj i snagu nego što ima to nekakva nevladina udruga ako se obrati sa određenom problematikom. Kod svih ovih slučajeva različite udruge su pisale pisma vladama, ali vjerojatno su utjecaj političara na neki način jači i dobro je da su se i oni uključili, dobro je da postoje političari koji su zabrinuti za stanje vjerske slobode. Što se tiče pitanja sekularnosti, ono je pojam koji je osobito došao do izražaja nakon Drugog svjetskog rata. Danas možemo govoriti o pojmu desekularizacije. Ostaje otvoreno pitanje što znači odvojenost države od vjerskih zajednica, što znači sekularnost. To su velika pitanja na koja nema jednostavnih odgovora. Ako izreknete svoj stav, neko će reći da se miješate u ono što nije vaš posao. Ako ne izreknete svoj stav, onda kažu zašto ste šutjeli. Tako da je to dosta sklizak teren, ali ono na što bih se vratio, pitanje našeg autentičnog življenja naše vjere, našeg svjedočanstva, koje ne mora biti medijski popraćeno. Ako ćemo riječima evanđelja da naša ljevica ne zna što radi naša desnica i naša desnica da ne zna što radi naša ljevica, onda svatko po svojoj savjesti može znati na koji način je doprinio da društvo oko njega izgleda
bolje ili recimo kršćanskom terminu kristolikije. Bližimo se kraju emisije polako, pa s obzirom da govorimo o vjerskim slobodama i da nekako pokušavamo definirati kako bi se one trebale provoditi i kako napraviti da se one što manje krše, iz vašeg osobnog iskustva, jeste li se ikada vi susreli u svom poslu sa nekim oblikom diskriminacije na toj osnovi? Pa svakako da. I to se nije dogodilo jednom i događa se još uvijek, ali to svakako nije nešto što bi me trebalo obeshrabriti da nastavim sa svojim poslom i sa svojim aktivnostima upravo na ovaj način na koji to radim. Kao što sam već spomenula, ne možete biti vjernik privatno i onda kad izlazite na svoj posao to ostaviti negdje sa strane i postati nešto drugo. Ali čini se da mi u društvu dosta često baš o tome raspravljamo i da tu malo brkamo pojmove privatno i javno ispovjedanje vjere. Da. Pa da, dakle što znači ispovjedanje vjere? Nije to samo da se vi deklarirate da pripadate određenoj vjerskoj zajednici. Mislim da je to čak ponajmanje bitno. Pitanje je kako vi u praksi to živite i kako to provodite. Da li kroz svoje aktivnosti kojima ste predani u svom svakodnevnom poslu doista svjedočite tu kristolikost koja je malo prije bila spomenuta ili svjedočite nešto drugo. Dakle, ja nemam nikakav problem s tim da ljudi drugih vjeroispovijesti ili oni koji ne vjeruju ispovjedaju to u čemu se osjećaju slobodni i što osjećaju kao dio svog identiteta, ali onda mislim da je također prihvatljivo da i nama kao većini ne bude to pravo osporavano ili da nam ga se čak pokušava oduzeti, što vidimo da je slučaj. Danas je postalo gotovo dakle neprihvatljivo kad slušate pojedine medije ili pojedine političare govoriti o tome da ste kršćani ili govoriti ono što stvarna istina jest. A mi smo malo prije govorili o stvarnoj istini, o statistikama, o podacima, o tome kako kršćani žive diljem svijeta. Mogli bi se dotaknuti i situacije u Europi koja nije nimalo sjajna. Zato mislim da je jako važno upravo da se progovara o ovim temama i da se ljudima dozvoli da budu ono što jesu, da to mogu slobodno ispovijedati i da mogu živjeti po svojoj savjesti. Gospodine Mraz, koja su vaša iskustva? Jeste li se vi kada susreli s problemima na tom području? To je vrlo zanimljivo ovako pitanje. Moje ovako iskustvo bih rekao ovako, zanimljivo je kao pripadnik većinskog naroda i manjinske vjerske zajednice mogu ovako svjedočiti taj dvostruki identitet. Diskriminaciju je jako teško dokazati da li netko ima doista namjeru da vas diskriminira na osnovu vašeg vjerskog uvjerenja. Kako je dio moje službe se odnosi na komunikaciju većinom sa institucijama, bilo državnim vlastima, ministarstvima, Hrvatskom radiotelevizijom i tako dalje. Ono na što sam ja se susretao s time, važni ste, ali po prioritetu nije još red na vama. Nije još došlo vrijeme za vas. Da, mi vas cijenimo. Ali. Ostavite vaš broj telefona, mi ćemo se vama javiti. Dakle, više u tom nekom praktičnom smislu ste doživljavali poteškoće. Znači, vi na neki način, da, mi vas poštujemo, ali vi niste bitni. Imao sam određenih problema, pogotovo, recimo, govori se o vjerskim slobodama, o visokom standardu koje smo mi dostigli. Nijedno pravo koje smo mi kao manjinske vjerske zajednice dobili, nijedno pravo nam nije dato. Mi smo to pravo trebali izboriti. Ili ako smo imali to pravo, trebali smo ga implementirati i to nikada nije bilo lagano. Da li je bila inercija zato što netko ne želi rješavati probleme? Ili se to događa zbog toga što misli da vi niste bitni? To je jako teško dokazati. Određene probleme koje sam imao,
Ja sam nastojao to riješiti na ljudskoj razini, na osobnoj razini i neke probleme koje sam imao na toj razini sam i riješio i onda ne volim o njima niti javno govoriti kada smo ih riješili. Možda je dobro spomenuti, ne znam da li samo kratko, jer smo pri kraju. Uvijek slučaj, evo kolega Mrazi i ja smo bili vanjski članovi odbora za ljudska prava Hrvatskog sabora, gdje doista postoji mogućnost artikuliranja stavova i upozorenja na sva moguća kršenja ljudskih prava, što mislim da je u stvari sjajna poluga za adresiranje ovakvih pitanja kad se ona pojave, jer naravno da neke stvari se događaju po inerciji, a neke se možda i zaborave provesti, no ipak bih rekla da Hrvatska, kad je riječ o uvažavanju drugih vjerskih zajednica, jest doista primjer države i naravno da tu trebamo se još više truditi i još više biti bolji, ali svakako u odnosu na druge, posebno zapadnoevropske države, ovdje se ipak nekako očitava to jedinstvo u različitosti i međusobno poštovanje. Dobar poticaj za kraj naše današnje emisije. Stigli smo do kraja još jednog susreta u dijalogu. Govorili smo danas o vjerskim slobodama povodom Međunarodnog dana vjerskih sloboda. Zahvaljujem gostima, zastupnici u Europskom parlamentu Marijani Petir, hvala vam lijepa. Hvala vama. I predsjedniku Udruge za vjersku slobodu u Hrvatskoj Željku Mrazu, hvala i vama. Hvala. Ovu emisiju realizirali su Goran Bijuk i Jurica Novosel, producentica je Blaženka Dragašević, ja sam Ana Dagelić, lijep vam pozdrav. Susret u dijalogu.